Dobrodošli u serijal Sve što beba treba. Ja sam dr. Milivoj Jovančević, pedijatar i danas ćemo govoriti o pelenama. Iskustva roditelja, a i struka, vrlo jasno i nedvojbeno pokazuju da dugi kontakt kože sa izlučevinama kao što je stolica ili mokrača nepovoljno djeluju i mogu izazvati cijeli niz problema. Tako primjerice u zemljama gdje je niži higijenski standard, gdje nema tekuće vode, učestale su infekcije mokračnih puteva i infekcije probavnog sustava. U povijesti se dugo godina zapravo pelene nisu niti koristile. U toplim krajevima se prakticiralo bespelenaštvo, dakle gdje je majka u bliskom kontaktu sa djetetom vrlo brzo prepoznavala signale djeteta kada zapravo treba obaviti nuždu i to mu je omogućavala dizanjem djeteta na podlaktice. Danas polako ta praksa se pokušava probiti i u razvijene zemlje, u zapadnu Europu. Međutim, tu je jedan preduvjet dosta važan, a to je da majka bude u bliskom kontaktu dosta intenzivno u prvim mjesecima života. Jednokratne pelene su zapravo novi izum, to je negdje od 1947. godine su se pojavile prve nekakve preteče jednokratnih pelena i danas se smatra da imaju prednost u odnosu na one klasične pelene, tetrapelene, pamučne pelene, utoliko što koža nije izložena vlažnosti i izlučevinama mokraće i zapravo mokraći i stolici. Nekoliko riječi o prednostima jednokratnih pelena. Prije svega, te pelene su prilagodljive i ne sputavaju dijete. Drugo, održavaju dugotrajnu suhoću. Evo, na primjer, kao Lupi Lup pelena, one imaju i ovu barijeru protiv istjecanja stolice, odnosno mokraće. Dakle, riječ je o proizvodu koji je zapravo vrlo praktičan. Od kako se koriste jednokratne pelene, mi praktički vrlo rijetko viđamo teške upale kože u području spolovila, odnosno u pelenskoj regiji. Velika je prednost Lupi Lup pelena što su one dermatološki testirane, ne sadrže lateks, dakle imaju jamstvo sigurnosti, odnosno neškodljivosti za djecu. Ovo bi bilo sve na temu pelena. Pozivamo vas da budete s nama i u sljedećoj epizodi kada ćemo govoriti o prednostima Lupi Lup vlažnih maramica.